I Hrvat i Srbija su u ovaj grad i u ovu zemlju prečesto dolazili mentori i kultori. Ne dolazim ni kao mentor, ni kao kultor, nego kao prijatelj, kao evropski socijalni krat. Jer dolazimo iz iste obitelji evropskih ljevičara i socijaldemokrata. Neovisno o tome koje smo vjere, nacije, porijekla, dijelimo nekoliko temeljnih vrijednosti. Sloboda, pravda, jednakost. To su i temeljne ljudske vrijednosti. A moja poruka vama, kao prijatelja, imate pravo na uspjeh, na uspjeh svoj privatni, svojih obitelji, svojih zajednica i svoje zemlje jedinstvene Bosne i Hercegovine. Uzmite tu sudbinu u svoje ruke. Budite svoji gospodari. I napravite od svoje zemlje kvalitetno mjesto dostojno za život modernog čovjeka, moderne žene, modernog muškarca, moderne omladine. Ne dajte više da vam prodaju priče, vi ste ovdje gospodari, nisu ni tamo, ni vamo, ne nasjevaju ni miju. Dragi prijatelji, za kraj, do pobjede, vidimo se zajedno.